Među nama postoje rijetke koje naš zdravstveni sustav gotovo da uopće ne prepoznaje. Ostaju čak bez prave dijagnoze, često i bez lijeka. Neke od osnovnih prava koje bi trebali imati, kao i svi drugi pacijenti, njima su potpuno uskraćena ili u značajnoj mjeri ograničena. O rijetkim bolestima danas se razgovaralo u Sarajevu. Istaknuta je važnost sistemskog rješavanja liječenja oboljelih. Alamine suprug boluje od multiplog mijeloma, rijetke neizlječive bolesti koji je uz leukemiju i limfom najčešći karcinom krvi. Nažalost, terapija za ovakve pacijente u našoj zemlji još nije dostupna. Mi već 10 mjeseci muku mučimo sa tim terapijskim protokolima, sa lijekovima koji su u stvari, ovi pacijenti da kažem, znači da su stvarno diskriminirani po svakom vidu. Lijekovi su stravično skupi. Pacijenti se snalaze znači, na sve moguće načine. Ljekarima su doslovno ruke vezane, čak ne smiju da daju ni preporuku. Imate lijekove koji se koriste od 57. godine pa na ovamo. Lijekovi koji su neophodni da se uvrste na te liste lijekova. Bosna i Hercegovina još uvijek nema ni zvaničan registar rijetkih bolesti, kao ni broj oboljelih. I onda je to neki preduslov da bi farmaceutske kuće bile zainteresovane da terapiju registruju u Bosni i Hercegovini. Bez registracije nema stavljanja na liste, a bez stavljanja na liste ne može se jednostavno propisivati lijek. Lijek Kaftrio za cističnu fibrozu među prvim je lijekovima za rijetke bolesti koji je ušao u sistem i koji bi se uskoro trebao i početi primjenjivati za liječenje oboljelih u Federaciji. U prvoj polovini novembra bi trebao konačno stići lijek za našu djecu u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sva djeca koja su trenutno kandidati za Kaftrio bi trebala, znači, su na spisku i trebala bi dobiti lijek i to je količina lijeka za 3 mjeseca u ovoj godini, a nakon toga očekujemo da bi se trebao da stavka naći u budžetu za narednu godinu. Nažalost, broj oboljelih koji čekaju skupe terapije za rijetka oboljenja sve je veći. Spinalna mišićna atrofija je također aktuelna. Nama uskoro ističe milosrdni program na osnovu kojeg su pacijenti primali terapiju do sad. Kad istekne, mi moramo naći načina da oni nastave terapiju. A troškove te terapije morat će neko pokrit. Ta kategorija lijekova nije ni u fondu prepoznata, odnosno nije zakonski definirana, niti u zakonu o lijekovima, niti u zakonu o zdravstvenoj zaštiti. Sve to posljedično zapravo dovodi do toga da pacijenti su izgubljeni, evo kao što ste i čuli, da se nalaze raznorazni putevi. Interventni uvoz je tu kao jedno od rješenja što nije najbolje jer nemate sigurnost. Zato je najbolji način, poručuje struka, da se rijetke bolesti sistemske riješe na nivou države. Vjerujte, ima vrlo, vrlo rijetkih dijagnoza, nekih koje su jedinstvene u svijetu i one koje su naravno češće. Sve ih moramo registrirati, vidjeti za koje od njih postoji terapija i pokušati naći načina i sredstva da svako ima pravo na život, liječenje i terapiju. U svijetu postoji preko 7000 rijetkih bolesti koje kolektivno više pogađaju ljude nego karcinom. Preko 350 miliona ljudi živi sa nekom rijetkom bolešću, od kojih su čak 75% djeca. Melisa Hadžibegović, TV Nova, Sarajevo.